Dobar dan i lijep pozdrav. Evo ga pred Vilom Zvača, odnosno Vilom Sensi, kako je ovaj prijašnji vlast korisnik nazvao. Preću ovaj mostić. Lijepo. Uvrštenje za posjetioce. Koliko će se to sad vidjeti. Centrija. Možda se vidi, možda se ne vidi. Pa što? Tu vidimo da je bio, da se vila zvala i Sensi. Tu su sadrvani, mali, veliki, ljulje. I... Tu nam je ulaz u sportsko edukativnu stazu Mačkovac, da ćemo proći s njom. Mada, pošto sam rekao da sam već prošao, ne znam šta je tu edukativno. Da je zdravo, to je sigurno. Proću ovom stazom, lijepa je. Nema blata, nema auta. Vila se trenutno ne koristi, zatvorena je. Ne znam zašto. Lijep objekat, lijepo mjesto. Ovo je sve puno, sve ovo, do, i ovo, i dole, i ovo, kada budu sportski dani, izleti škola, skoro sve škole sa kantona dolaze ovdje, nisu sve, ali mnoge. Ovdje je bio zoološki vrt, je mali. Bilo je svačega tu. Nema više. Zatvoreno. Sada je lijepo posuto. Ja. Drugom obalom ide glavni put. Gdje imate i rupa i barica. I... Automobili prolaze malo, malo. Sad vremen loženje vrt. Neće ništa. Ćemo za koliko se može proći. Počeo sam. 7 sati. Dolazimo do prve česme. Još kaču ovdje. Sve klupe koje budu. Dosta ima klupa za sjediti, za odmoriti. Udisati ovaj lijep zrak. Čist. Ah, jedne klupe. Ovaj klupe. Česme. Gdje? Nema koje je napravio, pa idemo dalje.
ovaj zvuk što se čuje, tu je rubor vode, znači rijeka dole teče, rubori i prilično je pojak. Evo ga, prvi most, most koji je renoviran prije možda mjesec i pol. Vrlo lijepo su ga uradili, prije se tu nije moglo doći, proći recimo bicikla, morali ste sići sada. I puno je širi, duplo je širi nek što je bio. Super su ga uradili. Ima još jedan, nisu bili, vjerojatno hoće. Ovdje su Crnogorica i Bilogorica zajedno, miris je fenomenalno. Prve klupe za odmorit. Ima ih raznih vrsta. Evo još jedna česma i klupa pored nje. Ovo je već. Evo je voda roditeljina. Mustafa Banović je vidio tije mjeste. Djeca, brat, sestre. Lijepo. Vidite da slabo voda ide. Znači da je presušila. Iako je bilo padavina. Skoro svaki dan padavke su. Ovdje desno na livadi bude svijemoša, dosta svijeta ovdje bere to, neki za sebe, neki za prodaj. Gljive i ne gledam, pretpostavljam da ih nema. Ljutaće i neću, lišćarke nisu još ni počele ovdje. Negdje su prošle. Kukume počinju. Ispod daleko da je dobro rastu. Rasika bila. Sjedne klupi. Čini četvrta. Još jedna klupa na kraju ovoga pravca, staza ide pored, paralelno sa dalekovodom, 10 kilovoltni. Njega sam nekad snimao za potrebe prakse nastaje. Betonski, arbena, betonski stubovi, AB stubovi, konzole i to.
tam negdje ima drveće s obje strane. I još jedna klupa. Ispred mosta još jedna klupa koju je crv pojio neki svoj drv. Evo mosta. Ovaj most je dobar, ali zanimljivo da ga nisu sastavili. Eto, ko ide s kolicima. Malo teže se popijeti, sići. Sve je do sad bilo dobro, ovo je jedina primjedba do sada. Tu je još jedna klupa. Tu je čutuka. Čutuče. Vidimo, nema nikoga. Mašala, drva lijepi. Bukovi, sve zdravi, fini, bijele se. Tu je jedna klupica, isto. Crv počeo da jede, imamo dole jedan putić i staza ide pravo. Još jedna klupica, ali malo istrula devastirana, fali jedna greda. Blizu smo kraju, ima je tu 20 košnica, jedno mjesto. Čovjek drži pčele, ovakvih mjesta ima dosta isto. Ali nekad dođe medvjed pa tu prije njih izvrca, pojede. I evo nas na kraju. Evo kapija, triumfalna. Evo, šta piše, ne piše. Mislim da je prije bio tu isti onaj natpis kao i na početku. To je to. Obrišli smo stazicu. Tu nam je sada skretanje za Krabanju i Zobik. Raskrsnica. Vidimo koliko je sati. Sati je pola sata, znači otprilike manje pola sata sam hodao uđenja.